Danas ćemo govoriti o odnosu povjerenja i novca. Novac je, u biti, sustav povjerenja, čija je najvažnija funkcija pohranjivanje i prijenos kupovne moći. Kroz sljedeći primjer vidjet ćete izravnu vezu. Nakon Drugog svjetskog rata dogovorili smo se da će američki dolar biti vezan za zlato po fiksnoj stopi od oko $1 za 1 gram zlata, a da će ostale valute biti vezane za dolar. Vjerovali smo drugim ljudima da će poštovati dogovor. 15. kolovoza 1971. I have directed Secretary Connally to suspend temporarily the convertibility of the dollar into gold or other reserve assets. Nixon je privremeno prekinuo vizu između dolara i zlata. Kad sam to saznao, odmah sam u listopadu 1971. zajedno s mojom Jovankom otišao u Ameriku. Nixon mi je obećao da je privremeno prekinuo vizu sa zlatom i da će je uskoro obnoviti. Od tada je prošlo 54 godina, a veza između dolara i zlata još uvijek je prekinuta. Prešli smo s $1 po gramu zlata na $90 po gramu zlata. To je zato što se količina novca u dolarima previše povećala i stoga je njihova vrijednost smanjena u usporedbi sa zlatom. U zadnjih 65 godine količina dolara porasla je 74 puta, dok je količina zlata porasla oko 2 puta. Promjena količine novca utiče na njihovu vrijednost. Učite iz mojih grešaka. Novac je povjerenje, ako me vjerujete ovisi o vama. Ko vam se dopao sadržaj, podijelite ovaj video. Za više informacija posjetite internet stranicu jednapara.org.